Imaš pjevače koji su pretvoreni iz muškog u žensko ili ženskog u muško. Moraš pogoditi ko je. Muški pjevač. A muški? Američki. Michael Jackson, ne znam. Ne. Justin Bieber. Ovo je hrvatski. To je muško. To je muško. Ne znam. Graša. Pjevačica iz Splita. Jelena Rozga. A, blizu, Severina. To je isto žensko? Ne znam. Teodora Džaferović. Muški. Srbin. Ne znam. Vojaž. Bože, Justin Bieber. Bravo, idemo dalje, naši. Petar Grašo. Bravo, ja ne mogu vjerovati. Prvi koji si pogodio, iz Splita pjevačica. Severina. Bravo, novija pjevačica, iz Srbije. Ca me nađe u Srbiji, istočno, baš ne znam. Da, Garneuša. Teodora Džaferović. I zadnji pjevač, muški, iz Srbije. Isus, onaj neki reper, ne znam. Vojaž.